Janoš Brenner, mladi mađarski svećenik koji je ubijen iz mržnje prema vjeri, proglašen je blaženim 1. svibnja. Misu je predstavio kardinal Angelo Amato, prefekt kongregacije za kauze svetih kao papin delegat, a nazočilo je 15.000 vjernika. Sve doprinosi na dobro onima koji vole Boga. Središte je prve homilije koju je Janoš Brenner izrekao nedugo nakon što je zaređen za svećenika i ovo je misao koja ga je vodila u njegovom kratkom svećeničkom životu u kojem je sve doprinosio na dobro, uključujući i svoju smrt. U večeri 15. prosinca 1957. Don Janoš ubijen je iz zasjede na putu prema čovjeku koji je bio na umoru. Don Janoš je učio mlade dobrom životu evanđelja, poštivanju bližnjega, pomaganju potrebitih, promoviranju zajedništva obitelji, rekao je kardinal Angelo Amato u svojoj propovjedi.